Svake godine, pa tako i ovi mališani iz obdaništa Aladin iz Tuzle se pripremaju za jedan od najljepših praznika, 8. mart. Tokom dnevnih aktivnosti uče i rade, te sve to zahvaljujući odgajateljima, prezentuju na priredbama povodom značajnih praznika, a posebno 8-martovskog. Vašom manifestacijom smo obilježili 8. mart sa priredbom koju su djeca pripremila za svoje mame. Prije toga, kao jedan od niza saradnje sa roditeljima, što nam je osnovni cilj, smo imali i dječju radionicu, odnosno kreativnu radionicu za očeve i djecu. Tokom priredbe tražilo se mjesto više. U svemu su s posebnom pažnjom uživale ponosne nene, bake, mame, tete i sestre. Za osmice obično kupuje cvijeće, ali ova dječak to mami kupit neće. Pa što znam je, a znam i bandon, kupit ću mam nešto drugo za pakla. 8. marta kada se svestita, mama me redovno opita. Sine, cijelo je cvijeće. Rekao, mama, nisam imala sreće. Pa ti ove godine kupiti za cvijeće. Ja sam Rifija Omerčajić, nena ove prelijepe unuke moje i ovog unuka, a jedna je pobjegla odavde. Obdanište toliko okruža ovoj djeci, a i nama, nenama, djedovima, majkama, da nam je prekrasno. Ja se osjećam toliko lijepo da obično plaću, pa ne bih htjela ni sada zaplaću. Druženje se završilo uz iskrene čestitke za 8-martovski praznik.